Dragi moji ljubitelji prirode, planinari, evo nas još jednom. Danas vrh broj 35, Sveta Gera. To vam je najviši vrh u sjeverozapadne Hrvatske, također i najviši vrh Žumberačkog gora. Visok je 1178 metara i nalazi se u regiji 6 Žumberačkog gore po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Zanimljivo je da mi ga zovemo Sveta Gera, a Slovenci ga zovu Trdino vrh. I razlog je spora između Hrvatske i Slovenije kao kome pripada. Mi krećemo iz mjesta Sošice u Zagrebačkoj županiji i tamo negdje pored mjesta ćemo parkirati automobil i dalje idemo pješke planinarskim putevima. Znači ne po stazi kojom se ide automobilom, nego planinarskim putevima. Vrijeme očekujemo toplo, ne znam, između 16 i 20 stupnjeva, možda će na vrhu biti malo hladniji budući da je dosta visoko, ali očekujemo za jesen, budući da je jesen, jako dobro vrijeme. Evo, to bi bilo to za početak, pa da vidimo kao i uvijek našu standardnu komut rutu. Ruta, evo ga, ovdje ćemo doći preko sela Sošice, ovim tu putem i tu ćemo se negdje parkirati. A za vas koji idete automobilom, vidite, može se ovdje kroz selo Sošice, ovu tu i ovuda i sve po ovom putu do vrha. Ili drugim smjerom, Sekulići, Kuljalji, Radatovići, Dragoševci. Vidite, iz ovog smjera se također može automobilom, evo ovdje i do vrha Sveta Gera. A mi ćemo ići ovdje gdje je vjerojatno najviše planinarskog puta za doći do vrha. Znači pokraj sela Sošice. Evo. Znači tu i onda imamo cilj Vidikovac, kapelica Svete Gere, kapelica Svetog Ilije, i vrh, evo, tu su naši ciljevi, Sveta Gera, dvije kapelice. Aha, ovdje je Vidikovac. Evo, vidite, Vidikovac, kapelica Svete Gere, Svetog Ilije i vrh. Vrh je ovdje, ne znam šta je ovdje, 4, ha, vrh. Dobro. Evo, znači to, da vidimo. Očekivano vrijeme hoda 4 sata i 29 minuta. Udaljenost 11,6 km, 530 metara uspona. Evo ga, 530 metara, znači solidan uspon. Profil uspona, evo imamo 14-16%, pa manji uspon, 14 opet. Malo manje, 14. Znači ovdje tu, evo, 16% najveći uspon, znači velika je udaljenost, ali nemamo velikih strmih uspona. Znači trebalo bi dosta se hodati, uživati u prirodi, a ne baš se penjati velikim usponima. Evo, staza, planinarski put 7,22 km. Put 1,92 km i cesta 2,42 km. Znači imamo jedan dio po cesti i putevima, to je ovdje gdje se spajamo na ovaj glavni put, a većina puta je planinarski put, evo, do vrha. Vode uzet ćemo 2 litre za svaki slučaj da imamo dovoljno vode. Od opreme, naša standardna planinarska oprema, majica hlače, duga majica, i uzet ćemo jaknu za svaki slučaj, dugi i daleki put, pa da nam se ne promijeni vrijeme, da nas ne uhvati loše vrijeme, uzet ćemo jaknu protiv kiše i tako, protiv vjetra, kapuljača, da se zaštitimo. Evo, to bi bilo to, pa da vidimo sad ovdje pokraj sela Sošice na Žumberku gdje smo se to parkirali. Evo ga. Evo ga, parkirali smo se ovdje pokraj sela Sošice i sad ćemo ovim tu putem gore.
krenuti. Prije toga, kao i uvijek, evo vidite jednu planinarsku oznaku. Prije toga, kao i uvijek, evo ga, naša komut ruta, Sveta Gera, vrh, 1178 metara. Evo, navigation, da pokrenemo. Evo vidite, gdje smo se parkirali, gotovo na samoj točki, znači, točka je ovo tu, ovdje gdje sunce počne svijetiti. Tako da, to je to. Evo, i sad krećemo i kao i uvijek vidimo se kod prve zanimljivosti, kod nečeg što nam bude zanimljivo za snimiti. Ovim putem, evo, dolazimo do prvog skretanja. Ovdje ulazimo u šumu po ovoj stazi za pješake, više nije ovako širok put kojim se može i traktorom i tako. Evo, sad idemo po ovom planinarskom putu dalje. Izlazimo na glavni put kojim je moguće do vrha i automobilom. Evo ga, priključili smo se glavnom putu. Još 1 sat i 20 minuta lijevo. Znači ovim putem sad idemo, pa dok opet ne uđemo u šumu. Ovdje s glavnog puta skrećemo lijevo i idemo prečicom. Evo. Prečica je mali uspon, ali to je sve normalno. Opet smo na glavnom putu, evo vuda smo stigli ovdje gore na glavni put i sad idemo dalje dok se opet ne isključimo. Posljednji izlazak iz šume na glavni put. Evo sad ovdje još malo idemo po glavnom putu i onda idemo desno i više do vrha nema. Idemo samo po planinarskom putu. Evo, tako da ovo je posljednji dio prije vrha po ovom velikom makadamskom putu. Ovdje opet ulazimo evo u šumu i sljedeći cilj Sveta Gera vrh. Evo, nadam se da vidite. Kroz kakav prolaz idemo. Vidite te boje, zelena, smeđa, žuta, plava, bijela, bogatstvo boja u jesen. Izlazimo na livadu, evo nas na suncu i prvi pogled. Još je maglovito, mislim da u podne će se i to raščistiti. Evo, nadam se da vidite, ovdje je neka oznaka. Pomenik. Božja planina moj je dom, njom hodam bez straha. U spomen na svoga člana Gordana Matijasa Mandića. Postavilo planinarsko društvo Kalnik iz Križevaca. Datum 25. svibnja 2013. Ovdje se vjerojatno nešto dogodilo s Gordanom Mandićem. Na ovoj padini. Vidite i nebo. Plavo, kad smo mi gore visoko. I sad idemo po ovoj otvorenoj livadi. Mislim da bi se već tu gore mogao lagano nazirati i vrh. Jedan smjerokaz na livadi. Piše Sveta Gera 30 minuta. Znači imamo još vjerojatno nekih 30 minuta. Mi smo stigli s Ošice, evo ovo, 1 sat i 30. Ravna gora, Vodice. Evo vidite. Da vam opet pokažem ovu livadu. I sad nastavljamo još ovu da gori. Opet po livadi čini se. Do vrha. Stigli smo ovuda i evo nas kod jednog smjerokaza. Nadam se da vidite. Trdino vrh, 30 minuta. Miklavš, 50 minuta, lijevo. A desno je Trdino vrh. Mi također idemo desno, evo. Stigli smo znači ovdje lijevo, kao što sam vam pokazao. I sad idemo ovom stazom tu gore.
Stigli smo do nekog odašiljača, evo nas, gotovo smo na samom vrhu. To je neko, čini se, slovensko postrojenje, vidimo i zastavu. Njihovi vjerojatno odašiljači, a mi idemo ovim tu lijevim putem. Do vrha Sveta Gera. I mislim da gotovo što nismo stigli još skroz kratko do Svete Gere do vrha. I evo nas, prošli smo pokraj ove slovenske baze ili šta već jest. Trdino vrh 5 minuta, Miklavš 1 sat, 300 metara. Evo ovdje gore se nalazi Trdino vrh i Sveta Gera. A ovdje da vidimo šta piše na ovoj ploči. Evo, Trdino vrh, 1178 metara. Ostaline crkve Sveti Jere, 1178. Područje Navadnik jelena. Evo, tu je Navadni jelen se nalazi. Pa možete pročitati. A mi sad idemo ovdje do samog vrha. Stigli smo do odašiljača i ovdje piše neki vrh. To je vjerojatno Trdino vrh, ali vidjet ćemo, možda je i Sveta Gera. Nisam nikad bio. Evo, Smučarsko društvo Gorjanci. Trdino vrh in Janez Trdina. Sad možete čitati. Pod Gorenskim planinima se rodil v mestu ob Krki, te svet je zapustil v otroštovu po Mengšu. Ne znam. Da, nije bitno. Evo, tamo je neki odašiljač. Gdje je staza? Ovdje je staza. Da vidimo. Tu je, vidite, taj neki stup. To je valjda Trdino vrh. Pa da pogledamo. Idemo evo tu. Tu. Pa da vidimo šta piše. Piše da evo nas na samom vrhu. Trdino vrh 1178. Sveta Gera 1178. Evo nas na vrhu, stigli smo. Iznenađenje. Ovdje se nalazi žik. Vjerojatno HPS. Moramo bolje pogledati. Ha, ne znam. Žik je u užasnom stanju, već vidim. Ali evo, to je izgleda to. Stigli smo na sam vrh. Evo, tu pogleda nema, ali mislim da ovdje tamo već ima sigurno neki pogled i tako. Pa, da vidimo, kao inače, da vidimo našu komut rutu. Aha, tu se nalazi žik, a da, to je to. Sveta Gera, evo, stigli smo. Vidite, 1178 metara. Da približimo koliko god možemo. Evo ga, to je. Vrh smo osvojili. Vidite kud smo sve hodali. Iz Sošica, otprilike iz Sošica. Evo. Ovo crveno je kud smo hodali. I sad smo tu. Evo, probat ću vam od tamo negdje snimiti panoramu. Ovdje ja uzmem žik, slikam se. I tako, malo odmorimo na vrhu. I onda se vraćamo. Evo ga, nismo ni znali, samo smo stihli. To je to. Opa, tu se može. Ne znam u kakvom je to stanju. O, evo još neka oznaka. Republika Hrvatska. Gorjanci. Tu, a probat ćemo se popeti gore. Izgleda da je to vidikovac. Evo. Znači sad ste vidjeli, to je neki taj stup. Da. Pa vidimo se kod panorame. I evo nas, popeli smo se ovdje gore, vidite.
I sad smo na vrhu ovog stupa. Evo, i ovo vam je pogled. I gotovo sve što vidite, to sve vam je Slovenija. Evo, znači ovo su sve vrhovi u Sloveniji. Čak i ovi odašiljači i ova vojna baza, sve je slovensko ovdje. Evo, naš je samo formalno vrh. To su naselja u Sloveniji, nadam se da vidite panoramu. I ovdje imamo još jedan pogled na neko naselje. Sve u Sloveniji. A ovo vam je pogled na našu hrvatsku stranu. Šuma i nažalost ne vidi se gotovo pa ništa. Tamo jedino slivade dok smo dolazili se vidjelo, a ovdje evo drveće zaklanja pogled. Evo ga. To vam je znači to. Vidite Sloveniju. Vrh Sveta Gera ili Trdinov vrh, ovisi ko priča o vrhu. Evo, vidite odašiljač televizije Slovenije. Malo prije smo bili, evo ovdje dolje. Dolje je natpis Žik i to sve. Znači, to vam je pogled sa Vidikovca na vrhu Svete Gere. Još jednom. A da vam pokažem još i ovdje gdje se nalazim. Evo tu jedva prolazimo, usko je. Vidite kolika je moja ruka, znači to vam je udaljenost. Tu na vrhu. I ako vam vjetar malo smeta, nemojte zamjeriti, ovdje dosta puše na vrhu, pa možda će zvuk biti loši. Ali evo, to bi bilo to, pa još uzmem ja žig, slikamo se i tako, pa se vraćamo. Znači, sljedeće je povratak. Sad ćemo još zajedno malo vidjeti ovaj prostor oko odašiljača, da vidimo šta sve tu ima. Čini se da je neka crkva ovdje. Čak dvije crkve, i lijevo i desno. Evo, odašiljač. RTV Ljubljana. Planinarsko društvo. Evo ovdje oni imaju svoje. Aha. Evo ovdje ne smijete ulaziti. O, tamo je neka žumberačka gore. Oznaka, da vidimo to, da vidimo crkve, o čemu se radi, sigurno nešto ispred njih piše. Radio televizija Slovenija, evo vidite. Ova je u lošijem stanju. Crkva, a ova je u ljepšem. Neke lakirani crni crijep, ova je puno ljepša. Aha, kapela Svetog Ilije. XVI. Stoljeće, nadam se da se vidi. Vidimo kako to unutra izgleda. O, ima sve, i oltar i sve. Sveti Ilija moli za nas. Na potoku Keritu. Ovdje stavite svijeće. Lijepo, lijepo. A, tu je zvono. Da vidimo ovdje šta piše. Planinarski dom Boris Farkaš u Sekulićima, otvoren svaki vikend od 1.5. do 1.10. i blagdanom. Tu su bili neki stolovi izgleda. Tu ima svega. Da vidimo prvo ovu tabu žumberak i onda idemo tam vidjeti drugu crkvu.
Ima tu svega, pa da obiđemo sve te zgrade. Žumberak, Samoborsko gorje. Park prirode. Evo, to piše na ovoj tabli. I sad idemo pokraj ove crkve, Svetog Ilije. Do druge crkve. Evo vidite, odašiljač i nebo plavo. To vam je tu. Stolovi, klupe. A ovo je crkva Svetog Ilije iz 16. stoljeća, a ova crna je crkev Svete Jere, Trdinov vrh, evo ga. Pa i ovo izgleda dosta staro. A tu neko ima kućicu. Gorjanci, Trdinov vrh. Žumberačko gorje. Evo, tu si možete pauzirati. Ako vas zanima detaljnije. Crkev Svete Jere. Ovdje je ta kućica, to je vjerojatno za nešto pojesti i tako. Evo pogled. Još jednom odašiljač. I da vidimo još ovu crkvu Svetog Jere. Ona ima kao da se zatvara, ali nije, ovo je samo da štiti. Ova je više otvorenog tipa, crkvica Svetog Jere, jedino što ima ljepši krov. Evo vam je križ, lijepo. Ako neko zna, nek napiše Sveti Jere. Koji bi to bio na našem jeziku svetac, ako ima, koje je to ime, da li je to Ilija, sumnjam da je Ilija. Bilo bi vjerojatno sličnije nego Jera, Sveta Jera. Da vidimo još kakve su ovo dvije kućice i to je to. Radi klimatizacija, to su antene za mobilne operatere, vjerojatno. Evo ga. Znači mobilni operateri, vjerojatno. Visoki napon. Radio klub, Novo mjesto. Up. Ovdje ima još jedan vrh. Pogled s Trdinovog vrha. Nadam se da ćete vidjeti. Ovako. Da se vidi pročitati. Evo i naših vrhova. Ivanščica, to je moj. Kalnik, Zagreb, Sljeme, Japetić, Vodenica, Kameniti vrh, Petrova gora, Bjelolasica, Učka, Risnjak, to su naši. Ljuben, Veliki Rok, Trška Gora, Peca, Triglav, Krn, Ljubljana, Krim. Evo, to su Boč. To su slovenski vrhovi. Ovdje ima još neki žik. Trdinov vrh. Ovo je slovenski, vjerojatno planinarski savez. Iako su ga naši isto oblijepili, vidite, HPD Sokol. Belec grad, Karlovac, Martinščak
I tako. Evo pogod. Pogod. To s ovog mjesta. O, evo ovo je. Ovo je slovensko naselje, odavde se lijepo vidi. Vidite. I to bi bilo to, evo, istražili smo cijeli vrh Svete Gere ili Trdinov vrh. Ovisi čija strana priča o njemu. Evo, to je to. Pa sljedeće će biti povratak. I evo ga, još jednom prođemo oko ovog geodetskog stupa. Ako je to to, stalna točka geodetske osnove. Vidite. I evo tu. I sad se vraćamo opet ovdje dolje, pokraj vojarne i prema automobilu. Evo da vidite sve okolo, kako izgleda geodetski stup. Gospodična je desno. TV. Evo, i žik. To je to. I sad se vraćamo evo ovud dolje. Dolje i desno. Evo, tamo se vraćamo od kud smo stigli. Vraćamo se Svete Gere. Evo, ovo je pogled na našu stranu, one koje sam vam obećao. Vidite, znači ovdje spadine kad se spuštamo ili kad dolazimo, od tu se vidi naša strana. Ovo dolje je Samoborsko i Žumberačko gorje, ja mislim. Ovaj bi mogao biti Japetić ili neki takvi vrh, ovaj Osunčani. Evo, i pogled tamo bi već moglo biti, ne znam, Ivanščica ili Medvednica. Evo, i sad se vraćamo. Neću baš puno snimati, baterija mi je već pri kraju, tako da moramo štediti. Na povratku evo opet dolazimo do onih livada i sad idemo preko njih i dolje na onaj glavni put prema Sošicama. I moram vam reći da mi je ruta, ne znam šta će nam biti s rute, malo se zblesirao ovaj komut. Sad kad smo gore, edit, opće mi ne pokazuje rutu. Sad kad smo gore na vrhu bili, kao u Sloveniji, jer one crkve i ona je na slovenskoj strani. I onda tam valjda nemam komut, jer imam samo regiju sjeverozapadna Hrvatska, znači ovdje u Hrvatskoj. I onda se prekinuo, pa sam nastavio rezum, ali vidite, sad se ne prikazuje ovaj put kud hodamo, iako se udaljenosti gdje treba skretati, to se mijenja. Tako da možda će biti sve ok, s rutom možda neće, ne znam. Vidjet ćemo. Uglavnom bitno je da ja put znam. Povratak. Evo ovdje vam je pogled predivan. Vidite. Tu se isplati trošiti još malo baterije koliko imam. Evo, pa se vidimo dalje. Ovdje moramo desno za Sošice. Evo ovdje je važno odvajanje. Lijevo je Miklavž. 50 minuta. Vidite. A mi moramo ovdje. Sošice. Evo vidite, malo su manje oznake, ali vidi se. Sat i 30 minuta. Evo ga. I dalje se spuštamo. Prošli smo onu livadu i proplanke i sad ulazimo u šumu. I sad vam je cijelo vrijeme samo šuma i nema ništa zanimljivog. Samo priroda, lišće, drveće i tako. Tako da malo ćemo snimati. Dolazimo i do posljednjeg skretanja sa glavnog puta. Ovdje idemo desno. Vidite, tu smo bili kad smo stigli. Ovdje unutra i sad idemo samo po takvom šumskom putu. Skroz do automobila. Evo. Sošice, 40 minuta, 50 minuta. Ovisi koje Sošice treba. Evo, sad idemo samo ovako po šumskoj stazi, nema skretanja. Prek do automobila se spuštamo. I evo nas, to je to. Vrh Sveta Gera, osvojen, obiđen, kako već želite.
Evo, imam jednu dobru vijest, aplikacija se popravila, ne znam, sama od sebe. Tako da, evo, sad kao i uvijek da zaustavimo našu rutu. Stop. Finish and save. Hiking, yes. Skip. Evo, Sveta Gera. O, čak ima i ruta spremljena. Sad ne znam da li je to cijela, možda je, budemo vidjeli. Vrijeme hoda 3,27 sati, iako mi je jedno vrijeme bilo pauzirano, ne znam. Možda je i više. 12,2 km, 3,5 km na sat. Evo profil uspona, 530 metara uspon, 520 spuštenje. To bi trebalo biti isto, ali dobro. Uspon, ha, cijelo vrijeme se penjemo, ali nigdje nije baš onako strašno da se ne može proći. Da. I to bi bilo to. Evo sad ću ja staviti kameru da me vidite. Pa da završimo kao i uvijek. Evo ga, to bi znači bilo to. Vidjeli ste vrh Sveta Gera ili Trudinov vrh na slovenskom, ne znam. I sad, ako vam je video koristan, ako ćete i vi ići ovim putem gore, lajkajte ovaj video, pretplatite se. Dok ne objavim sljedeći video, ako ste se pretplatili, pogledajte neki u playlisti, imate svi hrvatski vrhovi. Znači sve vrhove koje ja posjećujem. Cilj je posjetiti sva 154 hrvatska vrha koji se nalaze u Hrvatskoj planinarskoj obilaznici. Evo, ako ste u mogućnosti, možda možete dolje u opisu vam je link donirati koju kunu. Skupljam fond za Južnu Hrvatsku. Znači za južnohrvatske otoke i Biokovo, Dubrovačko područje i tako. Jer dosta je skupo, a ja sam vam iz Sjeverne Hrvatske, iz Hrvatskog Zagorja. Znači, pogotovo ako se ide u ljeti, u sezoni, smještaj, autoput, trajekti, sve je skupo, hrana. Znači, sve moramo platiti, tako da ako možete, koju kunu dolje donirajte. Evo, to bi bilo to, nadam se da ste uživali, da vam je bilo zanimljivo. I vidimo se u mojem sljedećem videu. Pozdrav!